Stanovnici Bosne i Hercegovine utvrđuju štetu nakon strašnih poplava. Domaljevac, najmlađu općinu u Federaciji BiH, čijih je 95% teritorija poplavljeno u svibnju, obišao je predsjednik Hrvatskog sabora Josip Leko. Šteta je gotovo 100%. Perici Josiću iz Domaljevca svibanjske poplave odnijeli su gotovo sve. Radi obnove zadužio se u banci. Ha, obnova ide i ne ide. To još nismo dobili nikakve pomoći. Snimali su nas, gledali su, procjenjivali su štetu, ali do sad nismo dobili ništa. Ja nisam dobio ništa. Nemam šporeta, nemam viseće, samo obnovila sam pločice i okrečila. Iako se voda s ovih područja povukla sredinom lipnja, mještani teško uspijevaju obnoviti svoje kuće. Svi se boje onoga što će im donijeti zima. Kad je riječ o elementarnoj nepogodi, poplavi, koja je, rekao bih, drastično pogodila dio Posavine Bosne i Hercegovine i ugrozila, rekao bih, pojedina područja, pojedina naselja, uopće njihovu realnu mogućnost da nastave živjeti i raditi bez dodatne pomoći i Bosne i Hercegovine i međunarodne zajednice, pa i Republike Hrvatske. Razgovarali smo ponajviše o problemima s kojima se Hrvati susreću u ovom kraju. Što, ja mislim, našim ljudima znači jako mnogo. I tuzlanskom kraju, brčanskom kraju, posavskom kraju. To nisu samo Hrvati, tu su i Bošnjaci, Srbi. Predsjednik Hrvatskog sabora došao je u posjet 2 tjedna prije općih izbora u Bosni i Hercegovini. Onaj tko želi može njegovu posjetu interpretirati u tom kontekstu, odnosno kontekstu predizborne kampanje. Međutim, moja je procjena ipak da je njegova posjeta prije svega odraz jedne rastuće posredničke uloge Republike Hrvatske prema zemljama svog zaleđa, odnosno susjedstva. Hrvati moraju biti jednakopravni sa druga dva naroda u Bosni i Hercegovini, jer samo tako ta će zemlja krenuti bržim koracima ka euroatlantskim integracijama. Hrvatska će joj biti potpora na tom putu. Evidentno je nakon dvodnevnog posjeta predsjednika Hrvatskog sabora Bosne i Hercegovini.